Lijep pozdrav svima i dobrodošli u Kolokvij, emisiju za studente i alumne. Ja sam Toni Jurić, a moj današnji gost je predsjednik studentskog zbora Sveučilišta u Dubrovniku, Amaro Merčahić. Dobar ti dan i dobrodošao. Dobar dan, Toni, hvala na pozivu i pozdravam svih gledaocima i slušateljima Uniduradija. Imali smo te već priliku gostiti na početku i na sredini sezone, ali evo sad je kraj, napokon kraj akademske godine. Ili ti laknulo što ćeš napokon imati vremena za predah? Pa moram priznati da jest, tako da bilo je turbulentno ovih poprilično 6 mjeseci, tako da tamo će mi dobro doći odmor sad preko ljeta, ali kao što ti sam znaš, preko ljeta je još veća gužva, tako da, ali dobro, zadovoljan sam. Studentski zbor ove godine imao klasično puno aktivnosti, no idemo sad odmah na ovu zadnju Unidu sportski dan. Kako si zadovoljan s tom događanjem? Pa evo, što ja kažem, prošlo je, hvala Bogu, sve u najboljem redu i moram priznat da su, znači, feedbackovi i sveukupno cijeli dojam da je bio odličan, atmosfera je bila odlična, što je najbitnije, i na kraju krajeva svi su zadovoljni. Dosta je zaposlenika sveučilišta sudjelovalo, čak dakle, možda više i nego studenti, što oni kažu? Pa to nam je drago, znači, to je u stvari bila ideja već od prvoga mjeseca, znači, studentskog zbora, znači, u razgovoru sa svojim kolegama, što bi mogli nešto napraviti novo, što bi mogli promijeniti. Zadnje 2 godine naš kolega Blaž Bulum organizirao je sveučilišne jadranske igre, koje su bile, znači, odličan projekt. I ovim putem se zahvaljujem na tome, ali onda smo došli baš u razgovor sa Blažom i sa drugim kolegama, došli smo na ideju da bi trebalo nešto promijeniti, nešto novo napraviti, neki novi, ajmo reći, događaj, i došli smo na ideju da je najbolje napraviti neki tako sportski dan. I tu nam se javila, znači, još profesorica Meri Šuman-Tolić, koja je predsjednica alumni kluba, i tako smo zajedno kroz razgovore, znači, došli na ideju da organiziramo dan u kojem možemo povezati sve studente, sve profesore, sve alumnije i na kraju Erasmus studente. Tako da evo, projekt je uspio i nadam se da je ovo dobra podloga za neke buduće projekte, a zašto ne da ga ponovimo. Do godine su planovi da se vrate jadranske igre ili sportski dan? Pa ne znam, vidjet ćemo ako Bog, kao što i sam znaš, 1.10. idu novi izbori, pa ćemo vidjeti. Da, novih izbora ćemo se kasnije dotaknuti jer to je također dosta zanimljiva tema. Od aktivnosti što su se dogodile možda nisu toliko popularne jer bio je studentski izbor Info dan. Kako je to prošlo? Je li ima poante održavati tako nešto? Pa evo što da kažem, znači, organizirali smo infodan i odaziv je bio jako mali na taj infodan, ali u stvari taj se infodan napravio da bi se studentima, jer to je bio period studentskih projekata, znači kad su studenti mogli prijaviti svoje projekte i da im se objasni u stvari koja je procedura prijavljivanja i procedura, znači, odrađivanja tih projekata, i tako da je došao mali broj studenata, što u jednu ruku smo bili razočarani, ali dobro, mislim, na kraju krajeva svako ima neke svoje privatne obaveze i svako zna svoje, eto, tako da. Nakon toga je nedugo bilo studentsko putovanje, ali tu su se studenti malo više odazvali. Tako je, znači, početkom, u stvari krajem 2. mjeseca organizirali smo studentsko putovanje u Skoplje, znači, išao je velik broj ljudi, znači, puna autobus. Nakon toga smo organizirali pub quiz, koji je isto, mogu reći, da je prilično dobro prošao i odaziv je bio dobar. I evo sada na kraju ove akademske godine organizirali smo ovaj Unidu sportski dan, koji je bio velik projekt i koji je iziskivao dosta, znači, u vremena u organizaciji toga svega. I evo i ovaj petak, u stvari, da zaokružimo, znači, ovaj kraj semestra, dolazi nam gospodin Željko Pervan koji će držati stand-up komediju u petak u 8 sati na kampusu. Evo. Inače bi se održavao završni neki parti studentskog zbora, hoće li ga biti ove godine ili ćemo to finalizirati sa ovim putovanjem u Tari, što je bilo? Pa moram priznati, evo, imali smo zabavu već ovu subotu, tako, za studente, tako da mislim da zabavnog programa je dosta bilo i nadam se da će još biti u idućoj akademskoj godini. Uvijek se komentira i proziva studentski zbor da nema dovoljno sadržaja što se tiče zabava, ali bome se može zaključiti da su tu bila putovanja dva, bile su zabave, a tipa kada bi trebali zapravo studenti se biti više informirati na infodanu i sličnim aktivnostima, nema neke zainteresiranosti.
Pa evo što da kažem, da, studenti su inače, kao svi mi što idemo, u stvari da završimo fakultet tom linijom nekog manjeg otpora i u stvari onaj, nije se iskazala neka velika ni volja studenata da se uključu u aktivnosti rada studentskog zbora, ali dobro, nadam se, evo sad će izbori u prvi desetoga, mi ćemo opet promovirati, znači koje su tu u stvari prednosti studenata koji se uključe u studentski zbor, tako da evo, vidjet ćemo sve u 10. mjesecu. Što se tiče projekata, to je nešto aktualno što traje cijelu godinu, oni su napokon krenuli, da li studenti odrađivaju to kako bi trebali? Znači, projekti su krenuli već početkom, kraj drugog mjeseca, početak trećeg mjeseca, većina projekata čak su nositelji, znači, tih projekata, uvijek su slali neke zamolbe, znači, za prenamjenu nečega, to se u najčešćim odlukama i odobravalo, a za sad, koliko mogu reći, samo jedan projekt se nije održao kad se treba održati, tako da je taj projekt prema protokolu i odbijen. To je to. Što se dogodi sa projektom kad je odbijen, vraćali se novci studentskom zboru ili ostaju tu još kao potencijalno korištenje? Pazite, te novce studentski zbor iz svog proračuna izdvojio za te projekte. Znači, uvijek su ti novci u studentskom zboru. Znači, oni su stvari samo izdvojeni za to. A ako se taj projekt nije održao, onda studentski zbor, znači, s tim sredstvima, ta sredstva u stvari investira u neke druge projekte ili neke druge sadržaje u kojima će ta sredstva dobro doći. Ako se neki studenti odluče za izvanredni projekt, jer još uvijek ima vremena za to, tipa neka konferencija koja se najavila tek sada u 11. mjesecu? Pa naravno, uvijek se studenti mogu javiti pa ćemo vidjeti naravno u razgovoru s njima. Oni mogu prijaviti projekt, izvanredni projekt, ima točna procedura, znači objašnjam kako se prijavljuje taj izvanredni projekt i onda povjerenstvo naravno odobri taj projekt i kad povjerenstvo znači odobri projekt, taj projekt ide na skupštinu studentskog zbora gdje se donosi u stvari konačna odluka. Ti imaš uvid u projekte i možeš reći da koji je odjel najaktivniji, tko je najviše involviran u te projekte od odjela? Pa za sad mogu reći da je najviše odjel, znači medija i kulture i odjel ekonomije. Da su najzastupljeni u tome svemu i restauracije naravno. I kad oni idu na te projekte, prijavljivaju se to većinom pokriva i putni troškovi ili kotizacija za ulazak na događaj? Najviše studentski zbor tu pokriva prijevoz, smještaj i kotizacija. To su najčešće u stvari troškovi koji su potrebni studentima i koji oni u stvari traže da se podmire. Ne, spomenuo si kako će izbori doći na jesen, jesu li to dopunski izbori ili su pravi izbori, pošto u studentskom zboru skoro svake godine budu neki izbori? Nažalost, da. Svake godine imamo, vamo reći, nove izbore, a i dosta njih i studenti na razliku više dopunske od redovnih izbora. Inače, redovni izbori se održavaju svake dvije godine. Evo, ove godine smo imali slučaj da se morali održati dopunski izbori gdje se trebalo popuniti mjesto sa 10 novih članova jer su ljudi ili završili fakultet ili su radi nekih svojih privatnih razloga nisu više u mogućnosti da obavljaju tu dužnost člana skupštine studentskog zbora ili su postali izvanredni studenti, tako da evo ove godine 1.10. u stvari završava mandat svih članova u studentskom zboru i onda se raspisuju novi izbori. Znači, to je na principu pravih izbora, tako da evo ovim putem pozivam i sve studente i naravno i brucoše nove koji će doći na naše sveučilište i sudjelovati u njegovom radu, da se priključe i aktiviraju u radu studentskog zbora. Koliko je teško voditi studentski zbor kad su izbori svakog godinu dana praktički? Pa moram priznati da je jako teško, zato što u konačnici onda sva odluka pada na vršitelja dužnosti predsjednika studentskog zbora, jer on onda mora donositi, u stvari predsjedništvo mora donositi konačnu odluku za neke, na primjer, tako projekte i sve, jer jako vam je teško onda okupiti nove ljude tu, a pogotovo stare ljude kojima je većina završio fakultet i sve, i onda nema smisla ih zvati ponovo i dođite, treba mi za ovo i za ovo. Tako da nadam se da će ovi izbori proći brzo, da se neće mora produživati rok prijave
za skupštinu, znači za članove skupštine studentskog zbora, i da ćemo već u 11. mjesecu moći oformiti novu skupštinu, tako da evo, nadam se najbolje. Ove godine skupština oformljena dosta kasno, ako se ona oformi ranije, to znači da će se ranije moći projekti provoditi i da će ranije krenuti aktivnosti zbora? Tako je, znači kao i što su redovni izbori bili provedeni, moralo se produžiti rok, znači prijave za članove skupštine studentskog zbora 6.12. tako i ove godine 6.12. oformljena skupština studentskog zbora. Evo, nadam se da ćemo 11. mjesecu već napraviti prvi sastanak, tako da bi se već projekti mogli koristiti od prvoga mjeseca. Evo. Jer je duga procedura u stvari, dok pristignu svi projekti, dok se ti svi projekti evaluiraju, dok dođu preliminarni rezultati, onda to treba odobriti skupština studentskog zbora i na kraju senat, znači to je velika procedura koja na kraju iziskuje dosta vremena, okvirno mjesec i pol dana do dva. Evo. Koliko ljudi sa odjela mogu se kandidirati za studentski zbor, koliko ih zapravo ulazi u skupštinu? U skupštinu, znači svaki odjel u skupštini studentskog zbora treba imati dva predstavnika sa preddiplomskog studija i jednog predstavnika sa diplomskog studija. Jeste li planirali možda to promijeniti s obzirom da tipa akvakulture ima malo manjak studenata, imamo samo jednoga? Pa to jedino možemo, sad je to veliki problem, zato što bi tu trebalo imati onda cijelu skupštinu studentskog zbora, jer po sadašnjem statutu mi imamo 20 članova aktivnih u studentskom zboru. Naravno, ako je nemogućnost, naprimjer, kao što se naveo prije, akvakulture, da nema dovoljno, mislim, na samom smjeru ljudi, onda se taj broj smanjuje, znači sad ih ima aktivnih 17. I onda mi radimo na tom principu, ali naravno vidjet ćemo već u 11. mjesecu, ako vidimo da je mali broj ljudi i da nema smisla više da i bude velika količina ljudi u studentskom zboru, naravno da ćemo razgovarati i vidjeti ako je to uopće moguće da smanjimo broj ljudi u studentskom zboru, da bi on mogao u konačnici normalno raditi i da svake godine ne radimo nove izbore. Često se kaže da studentski zbor ne radi svoj posao, ali zapravo evo, ti si svaki dan skoro u rektoratu i ti si među ljudima koji su krenuli promjenu programa na ekonomiji. Kada će se to izvesti do kraja? Pa evo, nadam se da bi to već trebalo tijekom sad iduće godine da bi se to trebalo realizirati, ali kao što si sam rekao, imamo svi neku odgovornost. Naprimjer, kad si sad ti na čelu neke, mogu reći, nekoga tijela, naravno da je na tebi pada sva odgovornost. Ali onaj, nadam se evo da ćemo sa novim izborima dobiti nove ljude koji su voljni rada i voljni su, ajmo reći, rizika, jer sve je u stvari rizik na kraju. Tako da evo, čekamo. Bio si vršitelj dužnosti, bio si predsjednik, hoćeš li na jesen na neku od tih funkcija se kandidirati ili si si ipak umorio? Pa evo, vidjet ću sad, ja sam sad ipak završavam treću godinu, pa planiram pisati diplomski studij, pa ćemo vidjeti, evo, nude mi se neke i druge stvari, ali zasigurno prema mojim sad planovima planiram ostati u radu studentskog zbora. Sad hoću li izvršava neku funkciju, to ćemo ostaviti za 11. mjesec, pa ćemo vidjeti. Članovi koji su trenutno u zboru, planiraju se oni vratiti ili ćemo možda vidjeti neka nova lica? Pa nadam se da ovi članovi kojima bi još mandat mogao trajati i koji aktivno, znači, koji su aktivni studenti na našem sveučilištu, da će ostati u radu studentskog zbora. A naravno, evo, vidjet ćemo neke nove mlade ljude koji žele tu se aktivirati. Zašto ne? Jer to je dobra podloga za neke buduće poslove i za same njih. Uvijek ključno pitanje studenata, kad će mensa, kad će dom, imaš li neke informacije vezano s to? Pa evo, prema mojim informacijama, dom bi trebao, ovi grubi poslovi, kako se kaže, trebalo bi biti gotovo negdje planirano 10-11 mjesec, a već bi početkom ljetnog semestra prvi studenti trebali ući u studentski dom i smjestit se u njega. I naravno, tu će biti onda cijeli sadržaj, kao što je menza, kafići, prostorije za druženje studenata, što je u stvari fali u ovom gradu. I naravno, svi jedva čekamo da se završi i da napokon krene neka nova era za naše sveučilište. Jedno zanimljivo pitanje, sigurno imali planova za Brucošijadu, je da je to tek u 10. mjesec, ali za takav događaj moram priznam da još o tome nismo planirali, nismo razgovarali, tako da evo, vidjet ćemo, imamo neke ideje u glavi, tako da onaj, možda neke promjene u smislu organiziranja Brucošijade na otvorenom ili ćemo ostati pri zatvorenom tipu. Evo, ne bi još želio te informacije iznositi dok
ne razmislimo dobro vez svega. Eto, prije nego što te pustimo da se odmoriš od napornog rada, Amare, za kraj pozovi naše studente još jednom na stand-up koji se održava u petak. Evo, ovim putem želio pozvati sve studente, sve ljude koji imaju vremena da nam se pridruže u petak 8 sati na sveučilišnom kampusu. Dolazi nam goste gospodin Željko Pervan i nadam se da ćemo se svi dobro zabaviti, a i naravno nasmijati prije sezone. Hvala ti, Amare, na gostovanju. Hvala tebi, Tomi. Ovo je bio Amar Omer Čahić, predsjednik studentskog zbora, koji nam je malo rezimirao godinu rada studentskog zbora. Ja sam Toni Jurić, koji je vodio emisiju Kolokvi, a jedan veliki i lijepi pozdrav vam želi cijela UNIDU ekipa.